Dragi gledatelji, lijepi vam pozdrav i dobrodošli u Bjelovar Live TV. Kraj je godine, vrijeme je da rezimiramo ono što se kroz godinu radilo, što je bilo dobro, što je možda bilo manje dobro, ali i da spomenemo planove za godinu koja je pred nama. Danas ćemo se pozabaviti onim što se događalo u gradu Bjelovaru i čime će Bjelovar odisati kroz sljedeću 2023. godinu. Stoga ja u studiju pozdravljam gradonačelnika grada Bjelovara, Darija Hrebaka. Lijepi vam pozdrav, dobrodošli gradonačelniče. Dobar dan i vama i svim vašim pratiteljima vašeg portala. Evo gradonačelniče, kraj je godine, vrijeme je da rezimiramo 2022. kakva je bila? Bila je odlična. Dakle, bila je odlična. Gledamo to i po prihodima i po rashodima. Sve u svemu, jedna od boljih godina, jako puno infrastrukturnih projekata koje smo napravili, ali isto tako sve u svemu, onako kada pogledam, s obzirom na i neke novosti koje smo dobili, neke obavijesti o nekim novim projektima koji se stvaraju, mogu biti zadovoljan i mislim da, s obzirom na sve ove okolnosti vezano za energetiku, krizu, da smo izišli iz COVID-a, da se opet nešto to stabiliziralo, sve, mislim da možemo biti jako zadovoljni s ovom godinom. Kad to kažete možemo biti zadovoljni godinom, završili smo aglomeraciju, počeli smo obnovu Korza. Još su neki tu projekti, pa evo samo da ih se kratko dotaknem. Pa iskreno ja upravo na to sam mislio. Dakle, aglomeracija je najveći projekt do sad ikad napravljen u gradu Bjelovaru. Određen je barem po onim, naravno po građanima. Građani uvijek misle da je bilo loše, ali po svim, rekao bih, stručnim službama Hrvatskih voda, ministarstva nadležnog, jedna od najboljih aglomeracija definitivno u Hrvatskoj. Odradili smo ju, držali smo sve one pritiske na nas da se sporo radi, da ne valja, da ovako, da onako. Realno gledajući godinu i pol dana smo mi zavrtili priču na 60-70 ulica po gradu. Cijeli grad je bio raskopan i uspjeli smo to napraviti. S druge strane, prekrasan stadion u gradu Bjelovaru. Danas da je taj stadion koji košta 25 milijuna, danas po današnjim cijenama bi koštao preko 40-50 milijuna kuna. Korzo započet, krenuo je dobro. Sortirnica, kompostana, najmoderniji sustav gospodarenja otpadom u Hrvatskoj. Mislim da će i to biti, evo, uskoro kroz nekoliko mjeseci gotovo. Tako da, dobro ste rekli, jako puno tih projekata smo imali. Naravno, da ne govorim i ne spominjem sve ove male, sitne ulice koje su male, kak ti, ali građanima su jako velike, koje su u potpunosti obnovljene od Starčevićeve, od Tjardovićeve, od barem još desetak ulica koje su dobile i kanalizaciju i vodu. Pa na kraju krajeva i taj Gudovac, ulica koju obnavljaju Hrvatske ceste, ali 20 milijuna kuna uložiti u Gudovac, to je velika stvar koju su Hrvatske ceste napravile prema gradu Bjelovaru i to će isto biti jedan strateški jako važan infrastrukturni projekt. Sve su to brojni projekti koji su se radili, no trebalo se gradonačelniče nositi sa kritikama jer ih je bilo kroz ovu godinu. A gledajte, dakle, prvo, kritike su dobro, na mjestu su, sve su objektivne, ne mogu reći. Međutim, s druge strane, ipak mene drži, onako rekao bih, iznad vode i stalno mi daje energiju kad ta rečenica koju sad sve češće čujemo, a dakle, nikad se u Bjelovaru ovoliko nije radilo. I to je sigurno, to je činjenica i to je već se uriježilo u svakodnevnim razgovorima među građanima, a naravno da onda kad se jako puno radi, naravno da onda ima jako puno i grešaka, što objektivnih, što neobjektivnih. Dakle, to je sve normalno. Međutim, kada se cesta završi, kada građani osjete taj miris asfalta, kad vide da je to ipak sve novo, da je to dobro na kraju, nakon svih tih porođenih muka, onda i mi možemo biti itekako zadovoljni. Ono što treba napomenuti da ste evo kroz cijelu ovu godinu govorili da će sljedeća godina i sljedeće 4 godine biti još bolje, u stvari da puno je tu projekata vrijednih 800 milijuna kuna. Gradonačelniče, nećemo sad baš ići 4 godine unaprijed, nego ćemo samo otići jednu godinu, to je 2023. Rekordan proračun za 2023. prvi u eurima. Da, apsolutno. 386 milijuna kuna, 51 milijun eura, ali da, ovisi kako iz kojeg kuta gledate. Za neke će biti dobra godina, za neke će biti loša godina. Svi oni koji kažu a opet će se puno raditi, da, za njih će biti loša godina. Za nas koji smatramo da Bjelovar nema vremena za čekanje, da Bjelovar mora biti centar regije, da mora biti lokomotiva koja vuče sve za sobom, dakle, za nas će biti fenomenalna godina. Evo, ja vam mogu reći da će biti to jedna od najboljih godina u povijesti grada definitivno. Po ovim najavama svih investicija koje očekujemo. Dakle, sam sam rekao 380 milijuna kuna do sad, najveći proračun ikad koji planiramo da bude evo, ovaj tjedan izglasan na gradskom vijeću.
Tako da, od svih tih nekih zanimljivih novih projekata, gledajte, mi imamo Sokolana, stari zatvor, znači samo Sokolana je cjelokupno obnova negdje oko 30 milijuna, stari zatvor oko 20 milijuna kuna, Vodotehn, nakon nam još i to prođe, znači biti negdje oko 50 milijuna kuna. Mi smo već 5 godina za redom među 10% najuspješnijih gradova u Hrvatskoj po izvlačenju sredstava iz europskih fondova. Imamo, kao što ste i sami rekli, milijardu i 200 milijuna kuna spremnih projekata, dakle to je ogromna stavka. Ja sam prije svega par mjeseci govorio o 800 milijuna, sad smo već na milijardu i 200 milijuna i da, mi planiramo sve to izvući, jer Bjelovar vremena za čekanje nema, imamo veliku ambiciju, znamo kako i uvijek ima i rizika i izazova, ali spremni smo se s njima nositi u koštac, uhvatiti u koštac i stvarno Bjelovar će u iduće 2 do 3 godine biti grad koji mnogi neće moći prepoznati. Kad ste rekli da se treba sa rizicima uhvatiti u koštac, tu nam je MPO i tu nam je ITU mehanizam, govorimo o Toplicama, pa gradonačelniče, imamo plan A ili ne postoji plan B? Dakle, nikad nije bilo ovoliko novca na tržištu. Dakle, imate stare europske fondove, ja to zovem stare, od 2014. do 2021. koji se još uvijek mogu koristiti, dakle neke i koristimo, primjerice sortirnica kompostana iz tog razdoblja. Imamo nove europske fondove koji tek trebaju doći sljedeće godine i natječaj se trebaju otvarati, gdje ćemo, planiramo prijaviti primjerice energetske obnove. I imamo taj takozvani MPO koji upravo sad se događa i tu ogromnu količinu projekata prijavljujemo. Projekt Toplica je naravno projekt koji je jako važan. Upravo smo dobili draft studije izvodljivosti. Mogu reći evo ekskluzivno za vaš portal da su Toplice isplativ projekt. Vidjet ćemo što će to značiti u smislu i kamate koje se dižu za kredit i koliko ćemo kredita mora dignuti. Ono što sigurno mogu reći da barem pola novca će doći iz europskih fondova, a vrlo vjerojatno i više. Dalje, što se tiče Toplica, jako važna je ova druga bušotina. Dakle, ta druga bušotina može pokrenuti cijelu priču zone i popuniti zonu gdje možemo imati nekoliko stotina radnih mjesta u sljedećih nekoliko godina. Ta druga bušotina, kao što znate, je financirana iz norveškog Liechtenstein Island fonda. A što se tiče samih Toplica, vidjet ćemo. Mi ćemo biti spremni na sjednici gradskog vijeća sredinom siječnja. Ćemo, vjerujem, donijeti odluku da idemo ih prijaviti. 3.2. je rok za prijavu Ministarstvu turizma i mislim da ćemo idućih 5-6 mjeseci nakon toga dobiti ta sredstva, odnosno da ćemo saznati je li naš projekt prihvatljiv ili nije. S obzirom na kvalitetu projekta, s obzirom na tvrtke koje ga pripremaju, bilo bi veliko iznenađenje, evo iskreno, da taj projekt ne prođe. Ako i ne prođe, naći ćemo im već način na kako ćemo ga realizirati. U svakom slučaju, Toplice su neophodno potrebne gradu Bjelovaru, kao i ovi drugi neki projekti, ali, kažem, milijardu i 200 milijuna kuna ukupno, ne treba gledati samo Toplice, nego ukupno tih milijardu i 200 milijuna kuna preporodit će naš grad. Koliko tu spora državna administracija može odmoć gradovima poput našeg grada koji, evo, ima razloga za razvoj? Pa gledajte, administracija je spora, ali bitno je da smo mi brzi, bitno je da imamo te projekte. Meni su se mnogi smijali kad smo mi to sve te silne projekte projektirali. Mi smo, ja ne znam, možda 30 milijuna smo potrošili samo na projektnu dokumentaciju za sve te projekte, ali kad 30 milijuna potrošiš u odnosu na milijardu i 200 koje možeš dobiti, mislim da se to itekako isplati. Ovaj ITU mehanizam je isto jako pomogao, jer tu možemo prijaviti sve one projekte koji nemaju nekog izvora financiranja nekog drugog, pa možete na ITU, primjerice studentski dom Čična, vjerojatno na ITU mehanizam. 122 milijuna eura smo dobili iz ITU mehanizma, znači su nekih 165 milijuna kuna. To ćemo zajedno s našim partnerskim općinama potrošiti. Dakle, Rovišće, Trojstvo, Kapela i Štefanje. I ja im se stvarno evo, i ovim putem zahvaljujem na toj jednoj odličnoj suradnji, na dobrom partnerstvu i mislim da će tu imati koristi i grad Bjelovar i općine. Nekih 40 milijuna kuna bi trebali ići upravo u njihovom smjeru za njihove projekte, ostatak grada Bjelovara. Tako da evo, i to je jedan dobar projekt i tu su nam se mnogi smijali prije 2 godine kad smo to pokretali, nisu ni znali što je ITU. A evo, novac stiže polako u Bjelovar, vrti se i kažem, tu će biti najžalosniji oni koji smatraju da se previše radi, da se previše praši, prašit će se još i više, jer jednostavno Bjelovar nema vremena za čekanje. Kratko, samo gradonačelniče, gospodarstvo grada, ovo su sve investicije koje govorimo javnog sektora, pa evo, samo kratko, kako je gospodarstvo? Gospodarstvo se diže, ako uzmete sve pokazatelje, pa ako vidite, mi imamo i rekordnu zaposlenost u našem gradu, ali s druge strane, stvarno, bjelovarski gospodarstvenici su se razvili jako, postoji gospodarski rast, on je vidljiv, on je jasan. Isto
isto tako, ja to vidim i po prihodovnoj strani proračuna. IT sektor se naravno najbrže razvija u gradu Bjelovaru. Mi sad imamo možda i blizu 500 radnih mjesta u našem gradu koji su visokoplatežne moći. Dakle, to su stvarno od 1500, 2000 pa i više eura mjesečne neto plaće. I to će isto tako doprinijeti daljem razvoju i gospodarstva, ali i drugi gospodarski djelatnici u gradu koji stvaraju, koji otvaraju, koji se šire, od investicija Kronošpana, investicija Bjelina, investicija nekih drugih naših tvrtki koje su već tu dobro dugo etablirane, sve njih treba pohvaliti, pa do sve onih malih tvrtki, firmica po 5, 10, 15 zaposlenih koji isto tako se jako lijepo razvijaju u našem gradu. Gradu koji ima najmanje poreza u državi, gradu koji je lišen, najveći hrvatski grad bez prireza, tako da mislim da i gospodarstvo je uhvatilo jedan dobar zamah i da nas očekuju 2 do 3 dodatno plodne godine. Hoćete izdržati sa te tempo? Hoćemo, sigurno, ja sam pun energije i ako mi nešto ne manjka, onda mi ne manjka energije i entuzijazma. I dok god imam taj entuzijazam, dok god imam izazov i dok god ne napravimo Toplice, ja vjerujem da će... Bićete gradonačelnik. Pa da, čujem ti ja te priče, otići će u NATO, otići će ovdje, otići će ondje, nikud ja neću otići, imam tu izazov, volim ovaj posao, imam ambiciju i jednostavno želim ovo sve završiti. Ovih milijardu 200 milijuna kuna želim da dođu u Bjelovar. A sad ćemo se gradonačelniče malo opustiti. Kraj je godine, pa evo u toj nekakvoj blagdanskoj atmosferi, evo poruka nekako za sve sugrađane, za sve one koji dišu za ovaj grad. Samo zdravlja, a to želim svim našim sugrađankama i sugrađanima. Puno zdravlja, mira i naravno ponešto veselja. Sve ovo drugo će doći samo. Drage moje sugrađanke i sugrađani, sve bjelovarčanke, bjelovarčani, stanovnici Bjelovarsko-bilogorske županije, svima vama želim puno mira, veselja i kao što sam rekao zdravlja, uspjeha, sreće i veselja u novoj 2023. godini. Blagoslovljen vam i sretan Božić i nova 2023. godina. Gradonačelniče, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Dragi gledatelji, bilo bi to sve. Do neke nove zgode, slušamo se i gledamo se.